Kao i obično, konferencijom dominiraju pristalice Donalda Trumpa, a dok se izbori za kongres približavaju, povjerenje prisutnih je očito. Ja sam pokazatelj njihovog cilja, slogan konferencije. Glavna zvijezda prvog dana, mađarski premijer Viktor Orban. Prije nekoliko sedmica ključni savjetnik ga je optužio da zvuči kao nacista i zatim podnio ostavku, ali bilo je očito da Orban uživa u takvoj reputaciji dok je govorio o stvaranju Saveza kršćanskih zemalja i zaštiti, kako se izrazio, zapadne civilizacije. Već vidim sutrašnje naslove. Ekstremni desničarski evropski rasista i antisemitski siledžija, Putinov trojanski konj, održao govor na konferenciji konzervativaca. Okupljene je oduševio. Bio je to sjajan govor. Zašto to mislite? Govorio je o različitim političkim odlukama koje su se dobro pokazale u Mađarskoj, o tome kako ih SAD mogu kopirati, o saradnji na ispunjavanju konzervativnih ciljeva. Bio je odličan. Poželjeli smo posjetiti Budimpeštu. Ključni događaj konferencije bit će sutrašnje pojavljivanje Donalda Trumpa. Objavio namjeru da se kandiduje za predsjednika 2024. ili ne, njegov govor će biti podsjetnik na popularnost koju uživa među republikanskim glasačima. Druga ključna tema za republikance je privlačenje pripadnika manjina. Zašto je došlo do te promjene? Zašto latinoameričke i druge manjinske zajednice, uključujući afroamerikance, odbacuju tu ljevičarsku politiku? Pokazatelj rasula u redovima demokratske stranke je to što republikanci mogu privući ljubitelje Viktora Orbana i što se nadaju jačanju podrške među manjinama. Šihab Rehansi, Al Jazeera, Dallas.